Jesam, i platio uredno, tako da nije bila jedna, bilo ih je i više. Jednostavno, nije zaboravio sam produžiti parkiranje, a to se desi. Ja sam Mirando Mrsić, kandidat sam za gradonačelnika grada Zagreba. Građanima nudim Zagreb u sigurnim rukama i u ovom intervju ću pokušati odgovoriti na pitanja o mom programu i o tome koliko znam ili ne znam Zagreb. Ja sam dotepenec kao i većina Zagrepčana u Zagrebu, od 78. živim u Zagrebu i Zagreb je moj grad. Ovo su Šestine, posljemenska zona, centar Šestina, tu se odvija cijeli društveni život u Šestinama i to je mjesto gdje ja često dolazim i gdje provodim jedan dio svog vremena. Pa ovdje je crkva, ovdje je vatrogasni dom, tu je dječje igralište i tu je najviše ljudi se nalazi i volim doći tu, pogotovo što je to moja dnevna ruta prema Kraljičinom Zdencu, jer volim otići do Kraljičinog Zdenca i tamo provesti neko vrijeme. Pa prednost ide, to je miran dio Zagreba, pun je zelenila, ali nedostatak je loša prometna infrastruktura, loše smo povezani sa ostalim dijelovima grada i također je loša i ova IT infrastruktura, dakle mi još tu imamo dio koji je na bakrenim vodovima, dakle nema ni optike, ni ništa drugo, a današnje vrijeme bez toga baš nije život ugodan. Pa možda ću vas iznenaditi, da, liječnik sam uvijek htio postati, ali sam htio postati vatrogasac, zato smo tu i kod vatrogasnog doma. Pa jedna od osoba koja zna puno o gradu je Anka Mrak-Taritaš i mislim da bi bili dobri suradnici. A gospodina Filipovića, on lupa gluposti i prema tome osoba koju apsolutno ne bi, s kojom ne bi surađivao. Jesam, i platio uredno, tako da nije bila jedna, bilo ih je i više. Jednostavno, nije zaboravio sam produžiti parkiranje, a to se desi. To je hrvatski pjesnik, mogla bi biti negdje na području oko Volovčice ili negdje tamo, ali nisam siguran točno gdje. Ja jesam dotepenec i znam dosta riječi, jedno što se ne mogu sjetiti kad mi neko kaže pola tri ili prtaj dva, tako da i ovaj dio, nešto što bi bilo vezano uz šećer, možda bi mogla biti nekakva sasličarnica ili nekakav superaj, nešto u tom smislu. U Prečkom sam živio, još sam živio u Prečkom dok još i nije bilo tramvaja. Ja mislim da ide Prečko Petica, bi trebala ići Prečko Dubrava ili nešto u tom smjeru. On je otvoren negdje iza Drugog svjetskog rata, da, on je otvoren iza Prvog svjetskog rata. Ako me dobro sjećanje, ima neka koja bi možda bila 1925. ili 6. tu negdje. A to je veliki hrvatski pjesnik, čovjek koji je rođen u Vrgorcu, kojeg ja jako volim, njegove pjesme jako volim, tako da je to Tin Ujević. Moj program Zagreb u sigurnim rukama ima tri stupa, a to je obnova Zagreba od potresa, revitalizacija Imunološkog zavoda u borbi protiv pandemije i vraćanje dostojanstva i drugačijeg razmišljanja u gradu Zagrebu. Predlažem i nudim građanima grada Zagreba manji prirez sa 18 na 14%, 10% manja cijena vode, 10% manja cijena komunalne naknade i 10% manja cijena parkinga. Kao ministar sam napravio određene iskorake u Hrvatskoj i mislim da je to bio dobar period u mom životu. Jasno da ima stvari koje želite napraviti drugačije. Ono što u Zagrebu želi napraviti je ovu bolnicu preko Save, jer sada da je potres bio jači i da su se srušili mostovi, građani Novog Zagreba ne bi imali zdravstvenu skrb. I u mom programu Zagreb u sigurnim rukama vrlo jasno kažem da je potrebno izgraditi novu bolnicu, ali ne u Blatu,
nego na području vojarne Croatia. Pa male trgovce treba rasteretiti potpuno porezno i rasteretiti je u Zagrebu od svih davanja i također od komunalne naknade, ali i od najma prostora u kojem se oni nalaze i određene obrte za koje znamo da su zagrebački, promovirati ih i stimulirati ih transferima iz proračuna grada Zagreba tako da ti naši tradicionalni obrti ostanu. U Zagrebu divlja pandemija i građani trebaju maksimalno suzbiti svoje socijalne kontakte i trebaju nositi maske u javnom prostoru. To je bio zaključak stožera grada Zagreba, ali Jelena Pavičić-Vukičević u najboljoj maniri svog mentora, pokojnik Milana Bandića, je to makla i rekla je da to ne treba. Pretpostavila je političke poene zdravlju građana. I stoga ja danas nosim masku i nosit ću masku cijelo vrijeme, jer je to način kako možemo spriječiti širenje pandemije. Imamo antivaksere, ali evo, sada smo dobili i antimaskere u vidu Jelene Pavičić-Vukičević, Nađa i Troskota. Dragi sugrađanke i sugrađani, izađite na izbore u svibnju, glasajte za moj program Zagreb u sigurnim rukama, jer inače ćete Zagreb ostaviti u koruptivnim rukama, plagijatirskim rukama ili nesigurnim rukama. Zagreb u sigurnim rukama je budućnost koju vam ja nudim.